Slušali smo današnje evanđelje gdje je Matej smješta ovaj događaj sa gubavcem odmah nakon što je Isus dovršio svoj govor na gori. I neposredno prije samoga govora na gori veli se da su se Isusu slijegalo mnoštvo koje je bilo mučeno raznim bolestima, opsjednutostima, da su mu dolazili hromi i kljasti. Jednom riječju, sve ljudske muke okupile su se oko Isusa. Isus ovdje stoji kao veza između neba i zemlje. Slušamo kako ovaj gubavac dolazi. Hoću, budi čist, odgovara Isus. Na njegove riječi i na njegov vapaj. I koliko je milosno prepoznati da od Boga sve dolazi. Da je Bog onaj koji pomaže. I ovaj gubavac to otkriva. Isus ne želi nikakvu promidžbu, ne želi da se o njemu govori na sve strane, nego želi da u susretu sa svakim čovjekom dogodi se ono istinsko unutarnje ozdravljenje. Isus dotiče čovjeka. A kada dotiče čovjeka, tada se dodirom odganjaju i strahovi, odganjaju se razne blokade i tako dalje. Evo mi ovdje na svetoj misiji dopuštamo Gospodinu da nas dotakne svojom ljubavlju, da nas po našoj vjeri ozdravlja od raznih gubavosti koje imamo u našim životima. Koliko je milosno osjetiti slobodu. A ovaj čovjek, gubavac, kojemu je zakon zabranjivao pojavljivati se u društvu, itekako je osjećao da živi u jednome zatvoru. Svi su u strahu u odnosu prema njemu. I on je sam u strahu da njegov gnoj i čirevi ne prijeđu na druge osobe. I znao je da ako se približi mnoštvu, da može biti kamenovan. I zato on u vjeri prepoznaje da mu je jedina nada, jedino utočište Isus. I koliko je milosno učiti od našega Gospodina. Kada ti netko dolazi u svojoj muci, u svojoj tjeskobi, ne smijemo ga nikada odbacivati. Isus itekako prihvaća ovoga čovjeka. Gospodine, ako hoćeš, a tebi je to moguće, možeš me očistiti. Isus je uistinu ganut. I čuli smo dakle ove riječi, kratke riječima, hoću, budi čist. Isus ne filozofira i ne govori zašto je došlo do njegove bolesti. Ono što je važno, da Isusu čovjek dolazi. Isusu je važno također znati da je bitan otvoreno srce. Ako čovjek nema otvoreno srce, tada se ništa ne događa. I zato za Isusa ne postoje pravednici ili grešnici, nego postoje zdravi i bolesni. Zdravi ne trebaju liječnika, a bolesni itekako trebaju liječnika. I u vjeri prepoznajemo koliko nam duša znade biti ranjena, koliko imamo potrebu za unutarnjim mirom, osobito ovo današnje vrijeme. Evo, moramo ovo jutro također spomenuti i 40 godina Međugorje. Crkva će naravno donijeti svoj sud i svoje odluke, ali itekako u Međugorju su se događale mnoge milosti i mnogi doticaji kada je Gospodin doticao mnoge ljude, pa i mene. Pa i mene, gdje vjerujem da je u Međugorju na neki način se je na poseban način razvio je moj svećenički poziv. Jer sam bio i preko 20-30 puta. I zato onda, kada se dolazi tamo, pa u bilo koje svetište, u svetištima se uvijek osjeća Božja prisutnost, Božja blizina. A tu Božju prisutnost i Božju blizinu stvaraju vjernici. Stvaraju vjernici sa svojim otvorenim srcem. I zato postoje mjesta koja su itekako sveta mjesta. Zato postoje svetište.
gdje se na tim posebnim mjestima sveti ime Gospodnje. Počevši od naših raznih hrvatskih svetišta, pa evo ovdje sve do Remeta, svetišta zagovornice Hrvatske, Ljekarnice Nebeske, gdje mnogi ljudi dolaze, kleče pred Marijom i prepoznaju kako ona svojom jednostavnošću, svojom ljubavlju dovodi svakoga čovjeka Isusu. Kao što to čini 40 godina u Međugorju i ovdje čini već stotinama godinama kao i u drugim svetištima. Bogu hvala na zagovoru blažene djevice Marije, na njezinom primjeru i na njezinoj ljubavi za svakoga od nas. Jer ona je uistinu naša majka i to nam je Isusova garancija na križu, kao što nam ju je dao za majku.